Pa ja mislim da je obaveza Središnjeg izbornog povjerenstva, to je nešto što je SIP-u dao u zadatak Christian Schmidt, dakle da do 2. listopada, to je jučer bilo, znači objavi koliko iz koje županije, odnosno kantona će se birati izaslanika iz svakog od tri konstitutivna naroda i u klub ostali federalnog doma naroda. Vidimo da SIP jučer nije to objavio, ne znamo hoće li danas, u svakom slučaju to je njegova obaveza. Međutim, mene čudi da visoki predstavnik Christian Schmidt, kad je već nametao izmjene izbornog zakona, zbog čega ta odluka nije sadržavala i tu formulu o popuni Doma naroda, tako bismo izbjegli na neki način manipulacije koje su moguće pri određivanju izračuna za popunu Doma naroda. Ovako je to prepušteno Središnjem izbornom povjerenstvu koje, treba reći, nije ovlašteno to raditi. Dakle, i u odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, tamo je, ako se sjećate, naloženo parlamentu Bosne i Hercegovine da izmijeni odredbu izbornog zakona koja se odnosi na Dom naroda, budući nakon što je dakle ta odredba koju je trebalo nadomjestiti poništena jer je proglašena izvanustavnom, odnosno protuustavnom. Dakle, sad ostaje vidjeti dakle što će se dogoditi, ali u svakom slučaju SIP bi morao, dakle, neovisno o ovim apelacijama koje je podnio, mislim, bošnjački član predsjedništva gospodin Šefik Džaferović, objaviti dakle izračun prema onim orijentirima koje je odredio visoki predstavnik kada je nametao odluku o izmjenama izbornog zakona.